Poštovani natjecatelji, mentori i uvaženi gosti, dobrodošli u Kaljevicu, dobrodošli u Nacionalni centar tehničke kulture, dobrodošli na državnu razinu natjecanja Modelarska liga. Budimo sretni s ovim ljetori domaći lipim vremenom koje nam je Bog dao, da ga moramo ovako uživati u ovom lijepom trenutku. Hvala vam i živjeli. Od malo lutanja, dogovora, u 6 mjeseci i 18 dana nastao je ovaj objekt. Dakle, 15.000 mladih i inih ljudi u segmentu tehničke kulture kao da se obilazne sastavnice opšte kulture prodefiliralo je ovdje. Ovo je naš Vatikan tehničke kulture. Dakle, ne nacionalni centar, iza nas stoji Vatikan tehničke kulture. Svima od srca se zahvaljujem i dopustite mi da uz ove obavijesti najavim da je završetak ili završna manifestacija Modelarske lige otvorena. Hvala vam lijepo. Možeš nam reći malo komentara o radu, o tome kako teče? Ide sve lijepo, nema grobotina, ništa se nismo napravili, sve lijepo uđe, nema rupa. Super. Što je bilo najteže do sad? Pa najteže je bilo složiti onu dolje kutijicu za mobitel. To, trebali smo paziti da sa svake strane nema rupa. Mora sve glatko stojati, da nema rupa, da onda zvuk proteče gore, da bude jačina. Što očekujete, hoćete uspjeti na vrijeme sve završiti? Pa budemo. Hvala.